radi dobar. O čemu vi pričate? Prostite, gospodine, vas molim da se smirite. Evo, prostite vi. Ne, prostite vi. Ne možete, vi živite u jednom Republici Hrvatske. Kakva je ona, da mu se los da ste zadovoljni sa zadovoljnim zakonima. Svi smo mi građani, imamo svoje probleme, svoje primjere. Da, niko ne može... Ali ne može... Radit mimo odredbi prostornog prava. Dobro, prostorni plan je to. Morate dobiti to prostorni plan, ali mi ćemo graditi tu kako mi želimo. Ne možete. Neko dođe tu. Ne, nije žao, ali ne možete. Vi možete dati prijedlog, možete dati primjer. Pa mi smijemo, mi smijemo. Mi ali ne možete mi kako doći nešto sa nama. Ja vas molim. Ja vas ne možete napraviti gdje god hoćete put, jer postoje sigurnosni uvjeti. A koje su sigurnosni uvjeti? Imate točno pravilnike po kojima se projektiraju ceste i pristupni putovi, jer u protivnom, ako se toga ne držite, vi ne možete dobiti dozvolu, netko može poginuti. Ne možete tek tako se spavati sa pristupnim putovima na ministra ovdje. Slušajte, su ovaj pristupni put, 40 godina ovako, niko se nije nikad protivno da to bude nešto napravljeno da bi, nego sad radimo, ne bude li ovo ono, bez da što ti je sredili ovo mjesto kako je sad. Pa jesi li pošetaj po zakupu, provaj mi si, provaj. Pa neći nisam. Ali, ja vas lijepo molim, pa vi mene napadate, niste mi se mi predstavili. Lijepo vas molim da isto kao svi drugi građani uzmete mikrofon i smijerno dati, ja mi ne želim što ste mi uzorjali. Ali, postoji neka pravila koju se svi moramo držati. Nije ja ne mogu graditi jako ću, ni se ovom ponašati kako jako ću. Isto tako ne možete niti. Samo molim gospoda, evo,